Dragi prijatelji, svi smo šokirani jučerašnjom tragedijom koja se dogodila u zagrebačkoj školi Prečko. Izražavam duboku sućut svim obiteljima i žrtvama ovog tragičnog čina. U iščekivanju najradosnijeg kršćanskog blagdana trebamo se osvrnuti na opće stanje u našoj domovini Hrvatskoj. Ovih dana objavljena je vijest da je Hrvatska i dalje na sivoj listi država koje štite pranje novca. I to kao jedina država u Europskoj uniji, a u društvu s Vijetnamom i Kamerunom. Ovakva vijest bi trebala izazvati politički potres u svakoj uređenoj državi, ali u Hrvatskoj se nitko uopće nije osvrnuo na ovu žalosnu i dramatičnu činjenicu. Isto tako je prije nekoliko dana ugledni austrijski tjednik Profil objavio kako je Božinovićevo Ministarstvo unutarnjih poslova zabranilo poznatom austrijskom odvjetniku Gabrielu Lanskijom ulazak u Hrvatsku. I to s obrazloženjem da taj odvjetnik, koji zastupa protivničku stranu u postupku protiv Pavla Vujnovca, navodno ugrožava nacionalnu sigurnost. Dakle, Plenković je korupciju proglasio nacionalnom sigurnošću. Pravo na odvjetnika ima svatko, od masovnog ubojice do ratnog zločinca. Ali Plenković zabranjuje odvjetniku da radi svoj posao, zato što je taj odvjetnik protiv Plenkovićevog partnera Pavla Vujnovca. Ova nestvarna i izrazito štetna vijest je naravno registrirana u cijeloj poslovnoj Europi, ali se u Hrvatskoj prešućuje. Dakle, Plenkoviću, Milanoviću i njihovim pomagačima ništa nije sveto. I oni krše sve norme kako bi zaštitili svoju korupciju. A do koje mjere je primjerice Plenković koncentriran na zaštitu lopovluka govori i sramotna činjenica vezana uz već spomenutu jučerašnju tragediju koja se dogodila u zagrebačkoj školi Prečko. Dakle, Plenković je nastavio voditi sjednicu vlade unatoč ovoj tragediji i poslao je 2 ministra u školu, ali nije osobno otišao kako bi se solidarizirao s roditeljima, djecom i osobljem škole. Ali kada se prije 2 godine dogodila željeznička nesreća kod Novske, u koju je bio upetljan njegov partner Vujnovac, Plenković je u 10 sati navečer otišao na mjesto nesreće. Znači, ljudski život korumpiranim strukturama nije jednako vrijedan. Za njih postoji jedino njihova svetinja koja se zove korupcija. Zato treba jasno poručiti da smo zbog svoje djece, ali i žrtava koje su utkane u temelje Hrvatske države, dužni uspostaviti zakonitost i pravdu u Hrvatskoj, te se odlučno obračunati sa sve prisutnim lopovlukom. A svima onima koji se pitaju je li uopće moguće provesti promjene u Hrvatskoj, s obzirom na to da se izbori namještaju i da su pravosuđe i mediji pod čvrstom kontrolom korumpiranih struktura, ja im odgovaram da sam sigurna da ćemo uspjeti. Kada je cilj pravedan i utemeljen na istini, a oni koji ga provode su čvrsto odani tom cilju, onda je uspjeh zajamčen. Budite sigurni da mi u OIP-u nikada nećemo odustati od borbe za pravednu, uređenu i uspješnu Hrvatsku. I upravo zato ćemo i uspjeti. Pridružite nam se u toj plemenitoj borbi. Želim vam svima sretan i blagoslovljen Božić.